Bankarskoj prevari i pljački stoljeća koja traje već 20 godina i koja je poput elementarne nepogode poharala i uništila hrvatske građane i gospodarstvo plasirajući nezakonite, ništetne i nemoralne kredite u švicarskim francima, mora doći kraj i mora je zaustaviti Vrhovni sud, poručuju iz udruge Franak, koja je uoči prvotravanjskog prosvjeda u Zagrebu organizirala javne tribine u najvećim hrvatskim gradovima, a jednu od njih i u Osijeku. Tribine organiziramo da još jednom upozorimo ljude i upoznamo ljude i podsjetimo ljude, da, odnosno potrošače, da koji su oštećeni nepoštenim bankarskim poslovanjem, što je i pravomoćnom sudskom presudom u kolektivnoj presudi udruge Franak i dokazano, na njihova prava i na ono što još mogu učiniti do 14.6. kada nastupa opća zastara za brojne za tužbe i po pitanju tečaja, a za neke dijelove i po pitanju kamate kao što su Sberbanka. Građani su pozvani i da se u što većem broju okupe na velikom zagrebačkom prosvjedu. Opljačkano se mora vratiti, a lopovo mora platiti. Ključna je poruka koju, kažu, žele odaslati s njega. Postoji sve ukupno 125.000 CHF kredita. Od toga su 55.000 konvertirali. Dakle, ostalo je 70 za koji ne znamo koliko još nije tužilo. Ali to su krediti koji nemaju više nikakav upitnik na tome da li će dobiti obeštećenje. To su uglavnom ti auto CHF krediti koji su otplaćeni prijašnjih godina i ljudi misle da nemaju pravo, ali imaju. I drugo, imamo 55.000 konvertiranih kredita, od kojih se 20.000 tužilo i 30.000 još treba tužiti. Zadnje mišljenje građanskog odjela Vrhovnog suda koje su oni pokušali implementirati, a nije prošlo. Dakle, je nekako dodijelilo samo nekih 20% obeštećenja koje bi inače trebali dobiti od banaka, ali i tih 20% bi bilo sasvim dovoljno da se nitko, svako ko je time oštećen, slobodno tuži. Najbolje je javiti se udruzi Franak ili pronaći vlastitog odvjetnika, savjetuju iz same udruge. Imamo na našim stranicama popis dokumentacije koja vam treba. Ukoliko imate nekakav problem, nađite prvo odvjetnika, dajte mu punomoć, odvjetnik će zatražiti svu potrebnu dokumentaciju. Ukoliko banka ne želi dati dokumentaciju, tada će se podići stupnjevita tužba i onda će priložit će se dokaz da ste zatražili dokumentaciju, a niste dobili, i onda će sud naložiti banci da dostavi dokumentaciju. Ne treba se ničega bojati, treba samo naći odvjetnika i ići u to. Vrlo je važno krenuti što prije, jer zastara potraživanja za sve tužbe koje se temelje na kolektivnoj sudskoj presudi istječe 14. lipnja ove godine, podsjećaju još jednom iz udruge Franak.